godina ili 15 godina koliko je toga već prošlo, zaista jako ponosni da ćemo imati zapravo vrlo jednu čvrstu mrežu, ali je jako važno da imamo isti standard, iste poruke, a te poruke koje se nose u grupu za potporu dojenja, sada idemo i na druge projekte, prije svega da uskladimo mišljenja i pedijatara i svih drugih koji tu sudjeluju sa porukama koje nisu uvijek iste i zato je edukacija od presudne važnosti. Hvala vam, mogu vam bi puno govoriti, ali ja vam samo čestitam i želim zapravo da u tom smjeru evo idemo dalje i da zaista Croatian Experience zapravo bude jednoga dana i validiran u smislu toga što je napravljeno i što je moguće napraviti za druge zemlje u svijetu, jedan svojevrsni model u hrvatski model koji se očito izgrađuje. Hvala još jedan puta na sve. Najprije ću vam ukratko u 15 minuta reći neka osnovna znanja, da biste uopće znali kako sve to funkcionira. Zatim ćemo imati 3 skupine vas sa 3 radna zadatka. Jedni će rješavati zadatak kako poduprijeti dojenje po vašem mišljenju u nedonoščeta, kako poduprijeti dojenje u Downovom sindromu i kako poduprijeti dojenje kod djeteta sa rascijepom usne. 15 minuta imate za raspravu, razgovor, dogovor, vas 10-ak po skupini. Nakon toga ćete mi pročitati ili svaka od vas jedna osoba izaći van i reći što ste vi, a onda ću vam ja pokazati sa brzo klika kako ide. Eto, otprilike. Dakle, prvo, nedonošće. Nedonošće u svijetu ima oko 15 milijuna. U Hrvatskoj znate koliko ih ima otprilike? Reda veličine, koliko se kreće? Postotak. Svako 10. dijete od novorođenih inače nedonošće, ali u Hrvatskoj imamo 6% nedonoščadi, to znači da se godišnje rađa oko 2200 nedonošene djece. A to su ovi koji se rađaju od 22 tjedna 0 dana do 36 tjedana 6 dana trudnoće. I među njima 70% čini takozvana kasna nedonoščad, a to znači oni od 34 tjedna do 36 plus 6 tjedana trudnoće. Znači to nam je većinska skupina, to su djeca koja većina njih nema velike probleme, prije svega da je to proces, dakle nešto što teče, što se događa i da mi kod razmjene informacijama utječemo i na mentalni sklop drugih osoba mišljenja, ali i na njihovo ponašanje. Dakle, zaista komunikacija je nešto što je izuzetno moćno, jer time nam i vama kao voditeljici da daje mogućnost da vi kad vodite komunikacijski proces upravo utječete na to kako će sudionice skupine gledati na neke stvari, kako će se ponašati, šta će misliti. Druga informacija koju moram biti uvijek svjesna je to nešto što je uvijek sve u lancima. I ovo što ja sad govorim je zapravo povezano s onim što je prethodilo. Da je neko od vas nešto rekao, od to povezano.